Na simboličan način, okončanjem malonogometnih utakmica u Mahali, opština Osmaci obilježen je uspješan završetak projekta ulične rasvjete. Na svečanoj ceremoniji istaknuta upornost mještana ovog naselja na pitanju rješavanja rasvjete u jednom od prvih povratničkih mjesta u entitetu Republika Srpska. Mahala je zaista jedno od mjesta povratnički koje prednjači u realizaciji projekata i traženju projekata za svoje mjesto, stvaranje boljih uslova za biticanje i za život. Građevinski odbor je bio uporan, kao što reče prethodni govornik, moj kolega načelnik Ljubo, bili su uporni, a samo uporni i pobjeđuju. Ja kao načelnik općine Kalesija ću i dalje pratiti i pomagati zaseok Mahalu. Podršku realizaciji ovog projekta pružilo je i Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica. Jasno je svima ovdje jeli, kako su tekli procesi od samog početka povratka do danas. Mi često imamo nekih razloga dnevnih, aktuelnih, da budemo nešto nezadovoljni, ali kad posmatramo vrijeme iza sebe i uporedimo ga sa vremenom danas, dakle jednostavno je neuporedivo koliko imamo kvalitetniji život, koliko imamo bolju sigurnost, bolji ambijent, dakle u sredini gdje smo se vratili, gdje živimo, i na nama je dalje kako ćemo unapređivati sredinu u kojoj smo se vratili. U Mahali je proteklih dana vjerskim, kulturnim i sportskim manifestacijama obilježeno 23 godine od povratka Bošnjaka.